Kolega Đurović, izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, gospodine ministre, zastupnice i zastupnici. Ode li Poljoprivredna komora? Možda i ode. Ne znam točno reći ni što je donijela ni što je odnijela poljoprivredi. Osnivanje komore i davanje na upravljanje HSS-u bila je čista politička odluka, potpuno nevažna našoj proizvodnji hrane i ljudima koji se u toj proizvodnji nalaze. Kako bi komora imala što i raditi, prebacili su joj također dobro uštiman orkestar tadašnje male, ali učinkovite vojske poljoprivrednih savjetnika. Hrvatski zavod za poljoprivrednu savjetodavnu službu iz okrilja Ministarstva poljoprivrede prebačen je u tu izmišljotinu HDZ-a i HSS-a. Komora ne služi ničem, savjetodavci treba vratiti tamo gdje se nalaze. Ima još toga što je totalno izvan pameti. Što će nam Ministarstvo poljoprivrede ako nije u stanju raditi ono što radi hrpe kojekakvih agencija, instituta, zavoda ili tko zna čega sve ne? Što uopće radi Agencija za plaćanje u poljoprivredi? Ono što je prije radilo i što bi uvijek trebalo raditi u kancelarijama Ministarstva poljoprivrede na Vukovarskoj aveniji. Moramo doista zaustaviti suludo trošenje novaca na razne zavode, ministarstva, sve to ide iz svake naše kile pšenice, ulja, kilograma paprike, iz kulena, pršuta i šunke. Ne može to sve plaćati ova naša hrvatska crnica, glina, crvenica, kao ni naše more i jezera. Što ne ide, ne ide. Neka svoju djecu i članove zapošljavaju neke druge sektore, a neka se ostave više svi poljoprivrede. Evo ovo su izvaci iz jednog meni ovako zgodnog članka objavljenog na portalu, autor Damir Rukovanski, magistar inženjer agronomije, s kojim se u najvećoj mjeri slažem pa sam ga zato htio navesti, na poljoprivrednom portalu objavljen, gdje je zapravo pokušao sintetizirati niz problema s kojima se mi zapravo susrećemo u poljoprivredi. Mi smo ovdje naišli na jasno suprotstavljene pozicije oporbe i vlasti, ovo je sad prijedlog vladajuće koalicije pa ga podupire lijeva strana sabornice, da je suprotno podupirala bi desna. Činjenica je, zaista je nelogična sad ta situacija da se postavlja i jedan presedan, da se postavlja kao dragovoljnim članstvo u Poljoprivrednoj komori. I ovo što su nabrajali, sve komore u Hrvatskoj su obvezne, ovo je prva i za sada jedina ako ovako izglasujemo u kojoj će članstvo biti neobvezno. Ja sam do sada puno godina bio član Hrvatske liječničke komore i jako bi volio da ikako bilo moguće i da članstvo u toj komori bude neobvezno jer sam plaćao par stotina kuna mjesečno, mi uzimalo iz plaće i to je bio jedan namet kojeg se nikako nisam mogao riješiti i bio bi sretan da sam mogao istupiti iz te komore, a nisam mogao istupiti. Kao što bi sigurno mnogi i u drugim strukama bilo im jako drago i rado bi istupili iz tih svojih komora strukovnih i raznih koje su ustrojene. Premreženi smo raznim komorama, ali ne možemo istupiti. Razgovarao sam sa poljoprivrednicima i većim i manjim poljoprivrednim proizvođačima, nekim ljudima koji su radili u poljoprivredno savjetodavnoj službi, mišljenja su oprečna. Većina malih proizvođača bit će im drago da ne budu članovi Poljoprivredne komore jer oni ni na koji način nisu sudjelovali u kreiranju politike te Poljoprivredne komore, dok jedan dio velikih proizvođača bi volili zapravo da ta komora da ostane obvezno članstvo jer su oni preko te Poljoprivredne komore ipak imali određene poluge utjecaja na poljoprivrednu politiku, neovisno o članstvu u nekoj stranci. Sad kad je kolega Vasić spominjao troškove rada komore i stavke u tim troškovima rada, to je pomalo nekorektno jer može se uzeti godišnje izvješće bilo koje ustanove ili bilo koje druge komore i naravno da će tu biti troškovi rada, uredski troškovi rada predsjednika, reprezentacije i ostalo, mislim to je na neki način pomalo nekorektno. Kad je riječ o Poljoprivredno savjetodavnoj službi i samom prijedlogu Zakona o Poljoprivredno savjetodavnoj službi, jedna stvar koju bi se ona se uređuje ovdje kao javna ustanova, je li to u redu samostalno, ono što bi se ja upitao zašto nije ostavljena mogućnost u ovom novom prijedlogu zakona da Poljoprivredno savjetodavna služba može izići i ostvarivati određene prihode kao ustanova.
Dakle, ovdje njoj, jer to je bio jedna od primjedbi koje sam susreo s nekim ljudima koji su prije radili, danas rade, da je njima zapravo onemogućeno da na tržištu iziđu i da odrađuju određene projekte. I ti projekti na kraju odlaze nekim drugim privatnim tvrtkama. Dakle, Poljoprivredna savjetodavna služba ima resurse i kadrovske i materijalne, ima iskustvo i mogla bi dio projekata odrađivati na tržištu i time nešto prihodovati, a ne samo ovisiti o svojim izvornim prihodima. Prema tome, nisam htio pisati amandman već jednostavno iznijeti to, evo dok je ovdje ministar, ima još dovoljno vremena da se možda razmisli zašto se nije omogućilo u onome što piše da bi Poljoprivredna savjetodavna služba radila, dakle u opisu poslova, i omogućiti joj da na tržištu odrađuje određene usluge i uslužne djelatnosti onima koji su za to zainteresirani, pa i da na taj način ostvaruje dodatni neki prihod u svom poslovanju. Toga za sada ovdje nema. Evo, to je bila jedna primjedba kojom sam se susreo s ljudima koji rade u toj Poljoprivrednoj savjetodavnoj službi, jedan prijedlog od njih. Što se tiče komore, to mi možemo biti za i protiv. Mislim da je praksa nije pokazala neku odveć veliku ulogu i značenje te Poljoprivredne komore, ali ono što je pokazala jednu političku manipulaciju koja je bila prisutna u radu te Poljoprivredne komore i to svakako nije dobro. S druge strane, jedino se pitam da li će ovakav jedan presedan koji se sada otvara s tom Poljoprivrednom komorom otvoriti mogućnost da se učine presedani u drugim komorama. Jer mislim da, evo ja konkretno govorim za tu Hrvatsku liječničku komoru, bio bi jako vesel i mnogi kolege da se može riješiti članstva i u toj komori, jer mi koji radimo u javnom sektoru, dakle koji nismo radili kao privatni poduzetnici udruženi u bilo kakvu komoru, dakle kao zaposlenik u javnom sektoru, neovisno o kojoj komori riječ, ta komora mene ne predstavlja. Ja kao liječnik u nekoj bolnici, neko ko radi u nekom javnom sektoru, njega komora ni na koji način ne predstavlja njegov staleški interes jer on je zaposlenik u javnom sustavu. Prema tome, sve te komore mogu imati smisla kao dragovoljne kad okupljaju ljude koji na svoje privatne interese, interese svog kapitala, svoje struke ili okupljaju staleški u neku od komora. Dakle, odvjetnici, ne znam, ako imaju privatne odvjetničke urede, jasno da će se uključiti. Međutim, da li će se državni odvjetnici trebati oformiti komoru državnih odvjetnika, mislim to malo vjerojatno. Pa eto tako i sa ovim još nekim strukama koje su danas uključene u razne komore. Evo, kao što je rekao kolega Vinković, mi nismo baš posebno sretni i mislimo da nije bilo potrebe zapravo za neku hitnost ovog postupka jer ne gori nešto posebno. Poljoprivreda je zapravo bremenita tim svojim problemima koji ovo neće riješiti. Još o Poljoprivrednoj savjetodavnoj službi. Nije važno što ćemo napisati o njoj, kako će ona biti ustrojena, već kako će ona raditi. I to je ključno pitanje, tko će voditi tu Poljoprivrednu savjetodavnu službu, na koji će način ona biti ustrojena. Da li će možda biti više decentralizirana u svome radu nego što je bila do sada. Da li se razmišlja o tome da se možda ona i regionalno više ustroji, a ne samo ovako po županijama kao danas. I da li će postoji mogućnost da u dijelu svojih usluga zapravo ona i prihoduje tom državnom proračunu, a za što ima resurse da to napravi. Hrvatski poljoprivrednici u najvećoj mjeri neće plakati bez obzira za Poljoprivrednom komorom ni u ovom ni u onom obliku, bila ona dragovoljna ili obvezna. Ono za čime hrvatski poljoprivrednici najviše plaču to je nad činjenicom da ipak danas 22 godine nakon uspostave Hrvatske države i ukupno opseg poljoprivredne proizvodnje u Republici Hrvatskoj manji nego kad je Hrvatska država nastajala 90. godine. I mi ni na koji način nismo uspjeli zapravo doći na razinu poljoprivredne proizvodnje u nijednom njenom dijelu u onom opsegu koji je bio kad je država Hrvatska nastajala. I manje se opseg poljoprivredne proizvodnje i u govedarstvu i u ratarstvu
i u stočarstvu, manje proizvodimo mlijeka, manje imamo obrađenih površina i to je zapravo onaj suštinski problem poljoprivrede. Hvala.